U posljednjih 14 mjeseci imali smo priliku vidjeti prilično uznemirujuće ratne prizore, ali ovo je zaista jedan od najgorih. Zbog toga ih nismo ni emitirali. Dva videa su se zapravo pojavila tokom noći. Na jednom se mogu vidjeti dva tijela pripadnika ukrajinske vojske, čije su glave odrubljene. Drugi je, da tako kažem, mnogo upečatljiviji. Na njemu je snimljen ruski vojnik koji muči, a zatim odrubljuje glavu ukrajinskim ratnim vojnim zarobljenicima. Moguće je zaključiti da su vojnici vjerovatno bili još živi kada se to dogodilo. Važno je istaći da nije moguće potvrditi vjerodostojnost video snimka kao ni njegov kontekst, koje su vojne jedinice na njemu, gdje i kada se to dogodilo. Na osnovu okruženja na kojem se može vidjeti dosta svježe bujne vegetacije, zaključuje se da je to u najmanju ruku bilo prije zime. To je izazvalo ogromnu pažnju na društvenim mrežama uz brojne komentare ovdje u Ukrajini. Dmitrij Kuleba, ministar vanjskih poslova, upoređuje ruske vojnike na ovom videu sa pripadnicima grupe ISIL. Zelenski je u saopštenju pozvao svjetske čelnike da reagiraju. Poručio je, nemojte očekivati da ovo padne u zaborav, jer mi nećemo zaboraviti.